when the night is calm and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. I have climbed the highest mountains. I have run through the fields only to be with you. Only to be with you. I have run, I have grown, I have scaled these city walls, these city walls, only to be with you. But I still haven't found what I'm looking for. No, I still haven't found what I'm looking for. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, and the mountains should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. I have kissed honey lips, felt the healing in the fingertips. It burned like fire, it's burning desire. I have spoken with the tongue of angels. I have held the hand of a devil who's warm and tonight was cold as a stone. Darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. Whenever you're in trouble, won't you stand by me? Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. Dobar dan svima. Ne boj se i stani kraj mene, jel? Ka znam, možda bi se trebali malo bojati, još uvijek je epidemija aktualna, ali svi vi koji ste danas ovdje došli, vjerujem da ste ili procijepljeni, ili ste preboljeli, ili se uopće ne bojite ovog vraga koji ne se zadesio. I hvala mojim muzealcima što su evo izašli u susret da vrlo brzo reagiramo i premjestimo otvorenje iz unutrašnjeg ovaj vanjski prostor da se okupimo oko stola koji će posla biti pun, za sad nek bude ovak čisti i bijeli. Isto tako isprike Tomislavu Grabaru, jer sam danas evo imao prilike organizirati završnicu prvenstva Hrvatske u košarci za predkadetkinje, gdje mi dijete igra u Virju i tako dalje. I zato sam malo i kasnio, a posložio sam cijeli turnir da stignem na izložbu. Dakle, toliko je Tomislav Grabar nama važan da evo ga morao sam prilagoditi sve druge ekipe iz Dubrovnika, Vodica, Zagreba i tako dalje. Malte ne da ih nisam dovukao na izložbu. Ja. A doći ćemo sutra, jer su sutra još uvijek tu. Tomislav Grabar je jedna osoba koja je
potpuno drugačije, ja ću reći, od svih drugih slikara, nego se oni ne naljute. Ja toliko samozatajniju osobu od njega nisam upoznao, a toliko dobrote iz njega zrači da se ponekad bojim da ću se i razboljiti od toga. Neće mi zamjeriti na tome, on točno zna o čemu ja pričam, a znate i vi, svi vi ovdje koji ste danas s nama, upoznali ste ga, vjerujem, ne jučer, prekjučer, nego prije 40 godina i znali ste koliko je njegovog odricanja i ljubavi prema umjetnosti bilo tijekom svih ovih desetljeća i danas svjedočimo nečemu čemu se on možda najviše veseli, jednoj izložbi koju je jako dugo čekao, ali koja je zaslužila doći upravo u ovo vrijeme kada se popuštaju sve ove mjere da može što više ljudi nazočiti ovako velikom događaju. Kao i uvijek, ona koja najviše zadnjih nekoliko godina zna o Naivi je Helena Kušenić, koja će ukratko, vjerujem, predstaviti, iako to nije baš niti jednostavno, rad i stvaralaštvo Tomislava Grabora. Nakon toga će nam se autor obratiti sa nekoliko riječi i potom će naši dužnosnici, načelnica općine Hlebine Božica Trnski i potom župan Koprivničko-križevačke županije otvoriti izložbu zajednički ili sam sa sobom. To ćete sami odlučiti u tijeku otvorenja. Hvala vam. Dobar dan. Dobrodošli u ostakljenu bajku Tomislava Grabara. Jako mi je drago da ste se okupili u ovako velikom broju, jer zaista ova izložba to i zaslužuje. Prva samostalna izložba Tomislava Grabara u Hlebinama zapravo je samo nastavak našeg već sad dugogodišnjeg predstavljanja i nastojanja da predstavimo i danas aktualne i aktivne naivne autore u Galeriji naivne umjetnosti i naše vrijedne nastavljače tradicije Hlebinske škole, što je i Tomislav Grabar. On već od rane mladosti pokazuje interes za likovnost, što se izražava u crtežima na papiru i lesonitu, a već od kraja 60. godina prošlog stoljeća odlučuje se i slikati na staklu. I kad uđete u naš postav, vidjet ćete upravo te najranije radove, koje sigurno ćete prepoznati, odlikuje jedna još nevješta ruka i tehnička nespretnosti sa sitnim malim potezima, sa raznolikim plohama, ali sa jako puno perspektive koje je svojom vježbom doveo do gotovo savršenstva. Već desetljeće kasnije, od 70. pa prema 80. godinama, on će formirati svoj prepoznatljivi stil, koji će u početku zapravo i do današnjeg dana se vezati uz tipične teme Hlebinske škole, a to su teme vezane uz selo, žanr scene, pejzaže i seosku svakodnevicu. One će u početku biti ekspresionistički nabijene i dosta tamnijeg tmastog kolorita koji će doprinositi mističnosti i dramatičnoj nabijenosti tih radova i bit će pročišćene, dakle figurativni elementi neće postojati, ali to će doprinositi njihovoj većoj dojmljivosti. Pročišćenost radova nastavit će se i kasnije, kad uđete unutra i pogledate onaj naš takozvani glavni zid, kad uđemo unutra pa pogledamo na lijevo, vidjet ćete jednu poplavu koja nastavlja tu pročišćenost kompozicija u hladnim tonovima, ali ćete uz nju zamijetiti i radove u kojima ponavlja sličan motiv, ali ga spaja sa mrtvom prirodom i animalističkim motivima, što će često činiti i kasnije. Paleta će se tijekom vremena sve više rasvjetljavati, boje će biti sve življe i vibrantnije, a ove njegove forme prepoznatljive poprimit će sve više fluidne i pokrenute forme. A ono po čemu je najprepoznatljiviji, sigurno ste već i sami primijetili i na našem vizualnom identitetu izložbe, odnosno plakatima i svim ostalim materijalima, smo se odlučili za jednu takvu njegovu specifičnu arhitekturu, odnosno prikaz kuće koja je u vrlo jednim izduženim, naglašeno izduženim formama, štapičastim završecima krovova koji će kasnije dakle poprimati oblije forme, ali će ostati u tim prepoznatljivim oblicima koji će nas voditi prema bajkovitosti zbog čega smo se odlučili za ovakav naziv izložbe.
Tijekom vremena on će se odlučiti sve više ići prema realističnom oblikovanju, posebno posljednjih nekoliko godina, s tim da će svi ovi motivi koji se nalaze u prednjim planovima zapravo dolaziti u sve veći fokus i krajolik će tu biti tek u funkciji isticanja upravo tih motiva. Kod animalističkih motiva ćete primijetiti da možda nije toliko naglasak na linijskim elementima, već će oni biti spareni sa pomnim kolorističkim nijansiranjem koje će doprinijeti jednoj tankoćutnosti prizora i blagosti, kao što je i sam autor, a to će nam pokazati njegovo u stvari suosjećanje prema svemu živome, prema živim bićima i prema njihovim prirodnim staništima. Ono što će dodatno naglasiti blagost i u stvaralaštvu, ali vjerojatno je to i ta blagost koju je ravnatelj spomenuo, koja proizlazi iz samog autorova bića, naglašava se i kroz pejzaže koje vas također očekuju u našem postavu, posebno zimske pejzaže koji su ogrnuti u pastelne nijanse i koji u svojim zaleđenim odrazima zapravo otkrivaju i asociraju na jednu pročišćenost i mir, harmoniju i red neke zaboravljene ili možda i nepostojeće, ali u našoj mašti uvijek moguće arkadije tog nekog izmaštenog svijeta koji nas vraća u naše djetinjstvo, u vrijeme kad smo bili bezbrižni, otvoreni i kad smo vjerovali da sve ono što je zamišljeno može biti i ostvareno i postići se u zbilji. Pa vam ja želim, evo, s tim lijepim mislima da uživate u ovoj izložbi, da ju pomno razgledate. Sad nam je možda malo gužva, ali imate vremena vratiti joj se sve do 1. kolovoza, pa vas pozivam da i to još koji put učinite. Kad vas ova ljetna žega malo možda stisne, ovi će vas prizori sigurno rashladiti. I na kraju, ali ne manje bitno, zahvala i vama koji ste odlučili danas u ovako velikom broju doći na ovo otvorenje unatoč velikom broju događanja danas, ali i zahvala autoru na povjerenju i cijeloj obitelji Grabar koja je pomogla izuzetno u organizaciji ove izložbe i čestitke autoru na današnjem imendanu i na 70. obljetnici rođenja, ali i mnogo godina stvaralaštva. Želimo mu da ova izložba bude poticaj za još puno dobrih slika i još bolje stvaralaštvo. Hvala vam. Hvala puno Heleni na ovim čestitkama. Puno hvala svima što ste se odazvali ovoj mojoj izložbi. Evo ga, moram da se zahvalim županu Koprivničko-križevačke županije, Darku Korenu, koji je našao slobodno vrijeme da mi otvori ovu izložbu. Puno hvala Muzeju grada Koprivnica, na čelu sa Robertom Čiminom, koji je omogućio da se ova izložba otvori. Puno hvala kustosici, višoj kustosici Heleni, koja je osmislila ovaj katalog, napisala predgovor i odabir slika. Hvala Sanji, hvala njezinoj ekipi koja je postavila ovu izložbu. Moram da pozdravim načelnika općine Sokolovac, Vladu Bakšaja, načelnicu općine Hlebine, Božicu Trnski. Pozdravljam sve slikare i sve kipare, moje prijatelje koji su došli da mi uveličaju ovu izložbu. Hvala puno svim gostima koji su došli iz daleka, Đurđici, Kreši, Martinu, Draganu, koji su potegnuli čak iz Slovenije. Šta reći? Hvala puno svima, puno hvala. Samozatajan, rekao sam, takav je Tomislav Grabar. Načelnica Božica Trnski će sigurno imati riječ više od njega. Evo, izvolite. Ili barem stih. Ili barem stih. Evo ga, moram se zahvaliti što sam predvidio. Našemu muzičaru Mihajlu, koji nas je ovako zabavio, Mihovilu, koji nas je ovako divno zabavio ovom svojim prekrasnom pjesmom. Hvala puno. When night is coming. Gospodine župane, dragi ravnatelju, dragi naš Tomislave, drage umjetnice
i umjetnici, draga obitelj Grabar, dragi Mihovile, muzealci s Helenom na čelu, gospodine Župniće, dragi moj kolega Bakšaj, dragi nam gosti Šentjura, drage prijateljice i prijatelji Naive, od srca vas toplo pozdravljam dok nam se večer spušta na meni najdražem i najljepšem mjestu na svijetu. Na mjestu koje se ovako posebno diči s umjetnošću. Nije li umjetnost ovako samozatajna kao što je naš današnji slavljenik? Tomislave, ja tebe tako i doživljavam ko, rekla bi, jedno utjelovljenje umjetnosti. Dobar, mili, fin, kulturan, vrijedan. Tomislave, neka ti je sretan 70. Hvala. 70, ma nije. Nije, 24. Tako je. Kako je lijepo biti dionikom toga slavlja. Kako je lijepo veseliti se Tomislavovom stvaralaštvu. Kako je lijepo, Tomislave, što si nas večeras ovolikom broju okupio. Vjerujem da i tebi, kao i meni, srce puno zbog svih tih dragih ljudi koji su ovdje došli da bi se na ovaj ili onaj način divili tvojoj umjetnosti. Mislim da je to jako, jako lijepo doživjeti. Dragi svi, od srca vam hvala što ste ovdje. Vjerujem da nas umjetnost i u ovakvim vremenima COVID-a, u vremenima pomalo drugačijima nego što smo navikli, evo ovako lijepo spaja. Neka umjetnost oplemeni naš život, neka oplemeni svaki naš životni put. Neka nam barem malo bude ljepše kraj srca i zbog Tomislavovih slika. Što drugo reći na kraju, Tomislave, još jednom od srca čestitam. Svima vama želim da vas dragi Bogek čuva. Nakon što nam župan otvori izložbu i čujemo još dva glazbena broja, pozivamo vas da razgledate izložbu. Naravno, budite sami odgovorni, nemamo ovdje nekakvih velikih restrikcija i COVID redara, ali znate i sami da maska u zatvorenom prostoru još uvijek je obavezna ukoliko nemate COVID putovnicu, tako da pokušajte biti odgovorni prema sebi i drugima. Župane, izvolite. Ja sam se samo pobojao da i mene ne predstavi kao samozatajnog. Evo, dragi Tomislave, prije svega pozdrav tebi i zahvala na ovom današnjem večerašnjem okupljanju svih nas ovdje. Pozdrav naravno i načelnici, ravnatelju muzeja, Heleni, svima koji su sudjelovali u postavu i pozdrav svima vama ovdje i zahvala na dolasku u ovom broju i držimo se, evo, svi mjera, to se vidi. Ja sam dosta često ovdje, stvarno, nemre niko prigovori da nisam i uvijek kad ja dođem ovdje svi mi zahvaljuju. Hvala što ste došli, hvala što ste došli. To je valjda zbog funkcije. A ja zapravo moram zahvaliti svima onima koji me pozovu ovdje, jer ovdje je uvijek tako lijepo i pozitivno i ja zaista osjećam taj jedan duh i osjećam tu pozitivu koje fali u hrvatskom društvu, jer svaka društvena disciplina proizvodi najmanje dvije vrste rezultata ili osjećaja, i pozitivne i negativne, čak i sport, jer i u sportu ima i pobjednika i gubitnika. Ja mislim da je kultura zapravo ta jedna disciplina gdje su svi pobjednici i uvijek se, zaista uvijek ovdje osjećamo tako i uvijek se osjećamo dobro. Evo, ja se iskreno zahvaljujem što ste me opet pozvali, a pogotovo zbog toga što ste mi dali priliku da otvorim ovu, za mene, veliku izložbu, ja vjerujem i za sve vas, jer to je vidljivo zapravo iz ovog broja i sastava svih nas koji smo ovdje, i hvala, zaista hvala Tomislavu. Evo. Rekao bih da je
naivna umjetnost prepoznata diljem, evo, i lijepe naše, u našem susjedstvu, diljem svijeta, i zaista je evo jedan od, rekao bih, posebnosti, neki kažu brendova Podravine, ovog našeg prostora. I danas je zapravo praznik naive, jer su danas i podravski motivi koje smo, evo, kojima smo otvorenje svjedočili jutros, i hvala svima, evo, i koji organiziraju i koji sudjeluju na tim podravskim motivima, i mislim da nema zapravo ljepšeg završetka ovog današnjeg dana nego ove izložbe dragog Tomislava Grabara. Zbog toga, evo, smo svi zahvalni prije svega njemu. Kažu da umjetnici zapravo pravo sazrijevaju tek s 90 godina, tako da on ima još vremena. I svi se sigurno veselimo, evo, tim njegovim budućim 20 godina djelovanja, rada i proizvodnje. I želimo mu samo puno zdravlja, evo, prije svega. I velika zahvala, evo, još jednom na današnjem danu. Velika zahvala svima vama. I nemam šta drugo reći, nego proglašavam izložbu otvorenom. Hvala vam lijepo.
pogledom rekla je samo vodi me odavde poput rose jutarnje ve od mine oprala je za mene moje srce je uzela kao sunce kapi kiše s prozora ni trenutka oklevala sobje noge ona živo čvrsto kročila Ostani kraj mene, kad i zadnja barka potone. U oči gledaj me, sve dok svijet oko nas ne nestane. I prođe par godina. Praznu sobu sada puni smijeh djeteta i tapkanje stopala koja kroče ritmom od kuca naših srdašca. Sa mnom i reci, jesam li još uvijek taj? I reci, koliko puta imam pravo staviti osmijeh na tvoje lijepo lice? Daleko od izvora donese nas rijeka naših života i starost se ukrca zadnja luka, zadnja postaja njeno lice kao knjiga je svaka bora priča brojne priče životne. Njegovi lanovi grbavi žulj života ko medalju nose ponosni. Kraj i reci koliko puta imam pravo
nemojte se razilaziti nikud, pripremili smo mali domjenak. Veliki domjenak. Da, mali.